Planirana površina za jesenju sjetvu je 302,5 hektara, odnosno 4,42% veća u odnosu na sjetvu u 2018. godini. Kada je u pitanju jesenja sjetva na području Tuzlanskog kantona, mogu reći da je zasijano 7141 hektar, odnosno 93,60% u odnosu na onako kako je planirano. Moram reći da ove podatke koristimo onako kako smo dobili s terena iz općina i gradova. Najviše površine zasijane pšenicom 3.393 hektara, znači 96% odnosno kako je planirano. Ostale proizvodnje, znači, tiču se nekih manjih proizvodnji. Na primjer, ostala strna žita zasijana površina 1.612. Industrijsko bilje zasijano na površini 6 hektara, povrtno bilje, crveni luk, salata, špinat, grašak zasijano 591 hektar. Planiranih 1694 hektara za krmno bilje, zasijano je 1539 hektara. Stepen realizacije najbolji je bio u Gradačcu, a najlošiji u Srebreniku. I ovo je bitno naglasiti kako se stepen realizacije jesenje sjetve kretao od općine do općine. Znači, najmanje je zasijano onako kako je planirano, znači u gradu Srebrenik, dok je na području grada Gradačca, znači, zasijano 101%, znači više nego što je planirano, a Srebrenik, mora reći, ono što je planirano, samo 41%. U ostalim općinama i gradovima kantona je manje više kako je planirano i zasijano. Na povećanje sjetvenih površina u odnosu na prošlu godinu uticale su povoljne vremenske prilike u vrijeme optimalnih rokova sjetve, što je omogućilo blagovremenu pripremu zemljišta za sjetvu.